Lijep pozdrav u vijestima. Po drugi puta u gradu na Bosutu održava se jesenski poslovni sastanak Hrvatske mreže zdravih gradova. Ovaj 19. poslovni sastanak održava se pod sloganom Zdrava hrana i prehrana, a samim time vezan je uz održavanje 3. kongresa preventivne medicine unapređenja zdravlja. Poslovni sastanak okupio je predstavnike zdravih gradova i županija, a izvještavanje, dogovaranje, razmjena iskustava te učenje o temeljnim sadržajima i djelatnostima projekta Zdravi grad i podrška razvoju i širenju projekta Zdravi grad, zdrava županija dobri su razlozi održavanja sastanka na ovakvu temu. Drago mi je da je ponovo poslovni sastanak Hrvatske mreže zdravih gradova ovdje u Vinkovcima, posebno što je ovdje u vrijeme i kongresa koji je organizira javno zdravstvo sa temom prevencije, zapravo što vidimo da nam je svima prioritet i upravo na prevenciji moramo maksimalno raditi da bi spriječili nastanak bilo kakvih što bolesti, katastrofa ili bilo čega što ugrožava jedan normalan život. Tema svake godine jesenskog poslovnog sastanka Hrvatske mreže zdravih gradova jeste utvrđivanje plana programa za narednu godinu, ali isto tako evaluacija, odnosno revizija učinjenoga i pripreme za naredni ne samo jednogodišnji, nego i za godinu unaprijed. Pomozimo stanovništvu poplavljenih područja slogan je pod kojim se održava već poznata humanitarna akcija Crvenog križa u cijeloj Hrvatskoj. Donacijom od 5 kuna možete pomoći i vi, kako ugrožene od poplave, tako i socijalno ugroženo stanovništvo koje će biti darivano u akciji Tjedan solidarnosti u mjesecu prosincu. Humanitarna akcija traje 3 dana, a štand gradskog društva Crvenog križa u Vinkovačkom parku možete posjetiti sve do subote. Ovo je već 42. u nizu tradicionalna humanitarna akcija Hrvatskog crvenog križa, Solidarnost na djelu. I evo, Hrvatski crveni križ ovu akciju provodi naravno na razini cijele Hrvatske, a i Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci već 42 godine sudjeluje. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava oglasio se priopćenjem u kojemu stoji: pozivam Vladu Republike Hrvatske da se suzdrži od najavljenog i opetovanog postavljanja dvojezičnih ploča u Vukovaru do donošenja statuta grada Vukovara kojem to pitanje treba biti uređeno sukladno odluci Ustavnog suda o pitanju dvojezičnosti u Vukovaru. Nadam se kako će Vlada Republike Hrvatske imati političke i ljudske mudrosti ne narušavati ozračje posebnog pijeteta kod građanki i građana Vukovara i cijele Hrvatske, koje se svakim danom sve više osjeća s približavanjem 18. studenoga dana sjećanja na žrtvu Vukovara, zaključeno je u priopćenju vukovarskog gradonačelnika. Jučer je odigrano 9. kolo druge Hrvatske nogometne lige u kojem je Cibalija gostovala u Zagrebu gdje ju je ugostio hrvatski dragovoljac. Utakmica je završena bez pobjednika rezultatom 2-2, a strijelac oba pogotka za nebesko plave bio je Agan Spahić. Sljedeće 10. kolo na rasporedu je idućeg vikenda, no Cibalija će svoju obvezu protiv Imotskog odraditi tek u srijedu 15. listopada. Raspored igranja poremetila je organizacija kvalifikacijske utakmice mladih reprezentacija Hrvatske i Engleske koja će u utorak biti odigrana u Vinkovcima. Vrijeme sutra, pretežno sunčano, ujutro je u unutrašnjosti ponegdje moguća kratkotrajna magla, najniža jutarnja temperatura zraka od 9 do 14, a najviša dnevna uglavnom od 22 do 27 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, ostanite uz naš program, hvala vam za pozornost, doviđenja.